danas u studiju. Kod nas se brzo mijenjaju gosti, tako je naš dnevni ritam. Ali nastavljamo u istom tonu i zapravo je tema vrlo slična. Ali, nažalost, nije revijalna, kao što smo se šalili. Malo prije s nama je gospodin Žarko Tušek, kandidat HDZ-ove koalicije, i Marija Borić, našim gledateljima poznatija kao glumica, puno manje kao na neki način aktivistica, odnosno podrška. Marija, možda na početku, evo, gospodine Tušek, vjerujem da ćete se složiti da nam Marija odmah na početku objasni svoju funkciju. Je li to nekakva politička funkcija? Naše teme o kojoj smo govorili, o estradizaciji politike i stranačkih lista. Pa evo, mislim, većina populacije u Hrvatskoj zna ko sam ja i hvala Bogu na tome. Mene je Žarko nazvao otvorenog srca, zamolio me za podršku. Mi smo u par razgovora vidjeli zapravo da dijelimo isto mišljenje i kak ja sam, mislim, Zagorka i bavim se svojim poslom već 10 godina iz Zagorja. U tom periodu me gotovo pa nitko do sada nije angažirao ni za što, čak ni pozvao da nešto radim ili da se pozabavim nekom promocijom kulture i tradicije. U svom kraju, misliš? U svom kraju. Tako da me je Žarko ugodno iznenadio. Ja sam se baš jako... Niste ga onda prihvatili zato što je bio prvi? Ne, nisam prihvatila zato kaj je bil prvi, nek sam prihvatila zato kaj dijelimo isto mišljenje i idemo nekako u istom smjeru. Gospodine Tušek, koje je to mišljenje, koji je to zajednički smjer? Pa zajednički smjer je u načelu okupiti sve najbolje što Zagorje ima. A budući da sam već godinama i osobno dio zagorske politike i kao vijećnik dugo godina opozicijski u Županijskoj skupštini Krapinsko-zagorske županije, primjećujem vrlo dobro probleme koje se događaju u Krapinsko-zagorskoj županiji, tj. U našem dijelu Zagorja. Ono što me uvijek najviše smetilo jest činjenica da se ne pozivaju i ne konzultiraju oni ljudi koji svoj posao najbolje znaju. Nevisno da li se to radi o ljudima koji su kulturni djelatnici, da li se to radi o zdravstvenim djelatnicima i ljudima u gospodarstvu, u bilo kojem segmentu društvene djelatnosti. Ali vi ste krenuli malo dalje, dakle niste išli samo na poznate Zagorce, nego ste pokušali spojiti i povezati sve one stranke koje imaju sličan pogled, barem djelomice sličan pogled vašem, i stvoriti koaliciju. Apsolutno, normalno. Ja sam ispred Hrvatske demokratske zajednice Krapinsko-zagorske županije pokušao oformiti najveću moguću koaliciju koja dijeli vrijednosti što programske, što svjetonazorske, koje dijelim ja i moji stranački kolege. U tom kontekstu smo okupili nekoliko zagorskih stranaka koje ono što su imali... Ono što je zapravo najzanimljivije u cijeloj ovoj priči, barem meni osobno, je što ste pod jedan kišobran stavili HSP i HSP dr. Ante Starčević. Da, uspjeli smo u tome. To je kako ste uspjeli u tome? Mi često razgovaramo o toj temi ovdje. Moram prije svega reći da se radi u jednom i u drugom slučaju o vrlo kvalitetnim i normalnim ljudima. A kada su za jednim stolom kvalitetni normalni ljudi, onda i dogovor nije tako teško postići. Tako da ja osobno sebi ne pridodajem preveliku važnost tim posebnim činom. Ja sam jedno vrijeme razgovarao sa kolegama iz HSP, HSP Ante Starčević, dogovorili smo se oko zajedničkog programa, zajedničke platforme i... Je li to na neki način ulazak na mala vrata suradnje te dvije stranke? Pa ako je po Zagorju, onda je. Ko drži zapravo onda pravaški kišobran? Ruža Tomašić, Daniel Srb ili možda Tomislav Karamarko, odnosno Žarko Tušek? U Zagorju ja i moji kolege. Marija, pretpostavljamo da će tvoje djelatnosti biti vezane uz kulturu ili možda ipak imaš neke druge planove? Pa ja bi voljela kad bi mi razgovarali o kulturi i podizanju zapravo te... voljela bi kad bi se u Zagorju uspjela povezati, odnosno sljubiti kultura i turizam, jer mislim da mi na taj način jako puno možemo doprinijeti prvo Krapinsko-zagorskoj županiji i onda nakon toga Hrvatskoj, a dalje ići i šire, jer mislim Hrvatska postaje ravnopravna članica Europe u 7. mjesecu i ja bih voljela kad bismo mi Zagorje na taj način uspjeli izdić da ljudi, ne znam, iz Europe dolaze kod nas na razne izlete, na razna druženja i da poprate naše manifestacije kojih sad već ima jako puno i koje su jako zanimljive. Mi imamo jako lijepa događanja u Hrvatskom Zagorju za koja u Hrvatskoj malo ljudi zapravo zna. Znaju oni koji se, ljudi koji pjevaju, oni znaju za festival Kajkavske popevke. I imamo, uvijek imamo jake pjevače, prekrasne goste, ali to ostaje na tom 9. mjesecu. Te pjesme nakon toga jako
rijetko zapravo dolaze do slušatelja. Onda imamo, ne znam, gevarenje u Stubičkim Toplicama na kojem sam ja bila prošle godine, gdje je došao cijeli vlak ljudi natrpanih koji su cijeli dan proveli u Stubičkim Toplicama i tražili gljive uz stručno vodstvo. I to su neke prekrasne stvari na koje se, koje treba zapravo podići na jednu višu razinu da bi Zagorje zapravo kroz te manifestacije, kroz turizam, kroz kulturu i kroz jaku tradiciju koju mi imamo moglo jako lijepo živjeti, a to se ne događa. No, to je naravno jako poželjeno. Gospodine Tušek, vi imate mnogo veće probleme, dakle, prema onim stavkama koje vi najčešće navodite, kritizirajući vlast u prethodnim godinama, je to je da je izgubljeno 20.000 radnih mjesta, jer ipak umjesto turizma taj kraj bio poznati po prerađivačkoj industriji, zatim napuštanje velikog broja ljudi, navodi se čak jedan grad veličine Krapine da je otišao iz nekoliko godina iz tog područja. Dakle, što napraviti s tim? Kako preokrenuti trendove? Prije svega moram konstatirati da ste vrlo dobro informirani. Evo, vi ste drugi gost koji nam danas to govori, a to je naravno ovaj nesposao. Problematici u Krapinsko-zagorskoj županiji. Hvala vam na ovom pitanju. Da, to su temeljni problemi. Apsolutno ne treba staviti niti po stranu kulturu, ali u ovom trenutku kada ljudi izuzetno teško žive, najveći problemi u Zagorju su ogromna nezaposlenost. Znači, u 50 posljednjih godina, doslovno, mi nismo imali takvu stopu nezaposlenosti kako imamo danas. U samo 12 godina izgubili smo grad veličine Krapine, 20.000 ljudi radno sposobnih je otišlo iz Krapinsko-zagorske županije. Koliko lokalna zajednica i vi na čelu možete to promijeniti taj trend s obzirom da znamo da on veza naravno i uz određene nacionalne poteškoće? Pa to je pitanje koje svi postavljaju i to je izlika uvijek onih koji nisu uspješni. Znači, ja smatram da uloga župana, pa i lokalnih čelnika, gradonačelnika i načelnika mora biti osjetno šira od onoga što su nekad, ponekad njihove formalne ovlasti. Za mene je župan, a onda je gradonačelnik, načelnik prije svega glavni lobist za svoju županiju, za svoj grad, za svoju općinu. On mora pokušati iznaći rješenje. Mi u 12 godina u Krapinsko-zagorskoj županiji ne pamtimo da je naš župan obišao bilo koju ozbiljnu poslovnu zonu u Europi, da je pregovarao se bilo kojim poželjnim investitorom i na taj način pokušao motivirati ljude da investiraju u Zagorje. To su problemi. Znači, ko bi najbolji bio za investicije u Zagorju, koje su to industrije, koje su to djelatnosti koje bi najviše odgovaralo? Pa u Krapinsko-zagorskoj županiji postoji prije svega ozbiljna tradicija obrtništva, ali o tom sad ne govorimo. Govorimo o industriji, o proizvodnji. Mi imamo ogromnu industriju metalurgsku u području Humskog bazena, gdje su Straža plastika, Vetropark Straža i neke industrije koje su ogromni izvoznici u metalurškom bazenu. Tu je jedan ozbiljan klaster poduzetnika koji su naslonjeni na tu industriju. Nažalost, dogodila se jedna, ja ću reći za Zagorje i za našu županiju, tragedija. Velika proizvodnja crijepa koja je bila u Bedekovčini, Tondah, preselio je kompletno svoju proizvodnju u Đakovo. Velikim dijelom zbog činjenice da sa problematikom te firme koja je ušla u financijske probleme zbog povećanja cijena energenata, nitko iz Krapinsko-zagorske županije, niti iz lokalne općine Bedekovčina nije razgovarao. I tu se sigurno može napraviti više. Je li to dovoljno, dakle, te činjenice koje ste nabrojali, jesu li dovoljne da preokrenu trendove što se tiče podrške koaliciji SDP-a i koaliciji HDZ-a trenutno? Dakle, imamo podatke sa posljednjih izbora za Europski parlament gdje je razlika bila doista minimalna, dok je razlika na prethodnim parlamentarnim izborima bila stvarno velika. Dobro, ja tu prije svega moram konstatirati da u Krapinsko-zagorskoj županiji, ako gledamo kontekst Hrvatske demokratske zajednice, da smo mi uvijek imali tamo stabilnu političku bazu. Da je stranka onim dobrim vremenima i prelazila uvijek pojedinačno 30%. Ali je HDZ očito bio, kažem, kolektivno na prethodnim parlamentarnim izborima. Bio je normalno vrlo loš. I u tom kontekstu smo uložili enormne napore u posljednjih godinu dana da bi stranku digli iz jedne, ajmo tako reći, blage apatije, ljudi koji su bili pogođeni svim ovim problemima koje je stranka možda na razini države imala. Na posljednjim europarlamentarnim izborima, da barem kažem gledateljima koji to ne znaju, razlika je bila mala, negdje 33-31% u korist SDP-a. Na posljednjim izborima HDZ je pokazao da je politička snaga broj jedan u Krapinsko-zagorskoj županiji. Mi smo u tim izborima nastupili samostalno. Sa druge strane je bila koalicija od 3-4 stranaka, ostvarili smo identičan rezultat. Evo, možda samo za kraj još da pitamo Mariju. Mnogi umjetnici, kao što si rekla, uđu otvorena srca u politiku, ali se poslije razočaraju. Bojiš li se takvog scenarija? Pa ja vam vidim, zapravo ne vidim jako daleko, vidim jako blizu. U životu idem korak po korak. Iskreno se nadam da budemo uspjeli zdrmati i malo zbuditi Zagorje, tako da neke probamo napraviti. Evo, s ovom optimističnom Marinom porukom ćemo završiti. Hvala vam puno na vašem gostovanju. Hvala.